A predviđanja za budućnost pokazuju da su IT stručnjaci među najtraženijim zanimanjima. U tjednu posvećenom upravo IT zanimanjima stručnjaci upozoravaju na 43% radne snage u Europskoj uniji koja nema kvalifikacije za poslove koje traže poslodavci. Zdravstvo, znanost i tehnologija, tu su zanimanja budućnosti. Upravo zato je važno već danas planirati obrazovne programe koji će pratiti tehnološki razvoj. 2,5 godine bile su dovoljne dvojici Ferovaca da od dobre ideje stvore uspješnu tvrtku i studio. Počeli su u studentskom stanu, a danas imaju 28 zaposlenih te ured u Bosni i Hercegovini. Njihova specijalnost je marketing na društvenim mrežama. Do 2015. godine 90% poslova unutar Europske unije će baš biti bazirano na IT-u. A zanimanja budućnosti temeljit će se upravo na tehnologiji i inovacijama. Preporuka svakome ko razmišlja se dvoumi da definitivno krene u to područje. Govorimo o izdavačkoj djelatnosti, o trgovini pa i o građevinarstvu koje se nikada ne bi pomislilo da su vrlo važne za zapošljavanje ICT zanimanja. Obrazovni program tako bi se u potpunosti trebao prilagoditi tehnološkom razvoju. Stručnjaci tvrde, već danas trebamo stvarati kadar pripremljen za potrebe budućnosti. Pojavio se cijeli set novih poslova i novih mogućnosti koji na neki način će tražiti da se prilagodi ono što se uči u školama. Radnici budućnosti mogu očekivati da će im se karijera mijenjati 6 do 7 puta u životu. 35 let sam radio u firmi, to je nešto što je već prošlo. Današnji izazov je u stvari 35 let biti zapošljiv. Predviđa se kako će se bez znanja više stranih jezika i informatičke pismenosti sve teže dolaziti do posla. Otvaraju se neka nova radna mjesta, iako bi ja rekla da radi se više o tome da se postojeća šire, nadograđuju, mijenjaju. Podaci s burze najbolji su pokazatelj koliko nam treba IT stručnjaka. Dok ekonomisti i pravnici posao traže i više od godine dana, za IT sektor burza je gotovo nepoznat pojam.